Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje Dnevnik, otvaramo ga s ovim temama. Grad Osijek je među prvima u Hrvatskoj uveo weblog putem kojega su građanima dostupni svi podaci o financijskom poslovanju grada, a pozvani su i da sudjeluju u oblikovanju proračuna za 2016. Održana sjednica Gradskog vijeća Vukovara, usvojen polugodišnji proračun, najavljen dolazak nove tvrtke za proizvodnju električne energije od drvne biomase. Na Pravnom fakultetu otvoren projekt Jurisprudencija sa svrhom unapređenja kvalitete obrazovanja na 4 pravna fakulteta u Hrvatskoj. Grad Osijek je među prvim gradovima u Hrvatskoj uveo weblog putem kojega su građanima dostupni svi podaci o financijskom poslovanju grada. Putem stranice cistracun.net građani mogu doći do podataka o prihodima, izvršenju proračuna, investicijama, sudjelovati u anketama i što je najvažnije i sami sudjelovati u oblikovanju budućnosti grada i raspolaganju sredstvima. Tom novinom Osijek unaprijeđuje transparentnost svojih javnih financija koja je već slovila za državno najnapredniju te je nedavno Osijek za transparentnost dobio i priznanje Instituta za javne financije. Transparentnost osječkih financija nedavno je došla na glas diljem Hrvatske i to nakon što je u Kuhačevu prvi put ikada stiglo priznanje Instituta za javne financije. Svoju dosadašnju politiku vođenja neskrivenih i odgovornih financija gradska je uprava Osijeka odlučila još više unaprijediti. Osijek je tako među prvima uveo weblog putem kojega građani mogu pratiti gradske financije. Platforma je eksperimentalno aktivna od srpnja, a o zanimanju građana govori 4000 posjeta u samo mjesec dana. Ja bih rekao ovako. Mi smo u uporabi do sad svirali prema sluhu, a od sad ćemo po notama. Dakle, po zakonitosti koja je egzaktna i jasno pokazati kako ćemo odrađivati i voditi upravu, a polazimo od činjenice da je novac javan, da je novac naših građana, a da smo mi samo u mandatu dobili priliku transferirati ga i što je moguće pravednije rasporediti. Da bismo to bili u pravu, mi smo i do sad jako vodili računa, ali smo više osluškivali, a sad pak tražimo da izravno naši sugrađani sudjeluju u tome, da ocijene nakon što dobiju informaciju i onu stranu prihodovnu i onu rashodovnu, da mogu bitno utjecati na ono što je važno za razvoj grada Osijeka. Sugrađanima se izravno omogućuje da odlučuju gdje će se gradski novac trošiti. Dakle, gradska blagajna postaje javna blagajna i svaki podatak je javan i svatko može prozvati, izraziti svoju podršku i negodovanje raspodjelom tog novca koji nije naš, nego je svih nas. Najveći projekt svake gradske uprave je slaganje godišnjeg proračuna. Osječka vlast time će se baviti na sjednici gradskog vijeća u listopadu, no želi da im prethodno i građani iznesu svoje preporuke i ideje. Nas zanima da u pripremi ovoga proračuna za sljedeću godinu, a evo ovdje sada najavljujemo i upoznajemo naše građane i molimo da koriste što moguće više ove platforme i da izraze svoje mišljenje i kroz ankete i kroz upite koje mi njima dajemo, jer mi sazivamo sjednicu za 7.10. Dakle, 7.10. i idemo tada na prijedlog dajemo gradskom vijeću za proračun za sljedeću godinu. I mislim da je ovo dobra prilika da još vremena koliko ima, da se utječe na konačno modeliranje samih stavki i samoga proračuna. Kako je osmišljen weblog i što sadrži, prezentirano je pred novinarima. Svaki pojedinac može i sam to provjeriti putem adrese cistracun.net. Ja bih sad ušao jedan od primjera. Znači, prikazujemo ovdje prihode proračuna za prvih 7 mjeseci 2015. godine. Ovo je interesantno, smatramo da ovo u ovom trenutku ne radi niko u Republici Hrvatskoj, da na ovako detaljan način na mjesečnoj razini prikazuje prihode, ali kasnije ću vam prikazati i rashode proračuna. Naime, drugi dio ostvarenja proračunskih se obično uklapa po zakonu u izvršenje godišnjeg proračuna i to vam bude na gradskom vijeću obično u svibnju ili lipnju nakon isteka tekuće godine, što znači da ovi podaci za srpanj koje mi prikazujemo će građanima prema zakonu biti prikazani tek negdje za 10-11 mjeseci.
Projekt unapređenja javnih financija ocjenjen je od struke velikim korakom za gradsku upravu, ali i za građane. Idemo u Vukovar, gdje je održana sjednica gradskog vijeća na kojoj se našlo 12 točaka, između ostalog i polugodišnji proračun grada. Gradonačelnik je podnio izvješće o radu u tom razdoblju, a vijećnici su raspravljali o prošlogodišnjem poslovanju tvrtki. No svemu je prethodio aktualni sat na kojem se raspravljalo o pravima srpske nacionalne manjine, a doznalo se i kako će u gospodarsku zonu uskoro useliti novi stanar. Aktualni sat gradonačelnika Penave na 14. se sjednici Vukovarskog gradskog vijeća protegao na dvosat, jer vijećničkih pitanja nije nedostajalo. U prvom redu vijećnika srpske nacionalne manjine. Prvo se odnosilo na besplatne udžbenike za učenike koji nastavu pohađaju na srpskom jeziku i pismu. Praksa je da udžbenici, ukoliko su očuvani, ostaju u školi i prenose se s generacije na generaciju. Međutim, postoji drugi deo knjiga koji fali, gdje su se roditelji u anketnim listićima zatražili taj deo knjiga i pokazalo se da je taj deo knjiga fakturisan od strane dobavljača knjiga. U svakom slučaju ovdje su oštećeni roditelji. Da li je to greška grada, da li je to greška izdavača, da li je to greška škole, to nije da to roditelji rešavaju. Pa će se u koštac s problemom uhvatiti gradske službe, a možda i nadležni pravosudni organi, jer gradonačelnik uvjerava kako je obećanje o besplatnim udžbenicima gradu u potpunosti ispunio. Da li je u tome netko falio slučajno ili namjerno, pa nije predvidio neke udžbenike, ili se pak radi o tome da se pokušava zaraditi, pa se ušlo u međuprostor i dalo ljudima da popune nekakve upitnike, ankete gdje su zapravo iskazali interes i naručili svjesno ili nesvjesno udžbenike. To nam ostaje za vidjeti, ali znači grad Vukovar apsolutno je podmirio sve svoje obaveze. Vijećnik Dejan Drakolić iznio je potom tvrdnju kako je 20 djece ostalo neupisano u dječji vrtić Vukovar 2, jer im nije omogućeno sufinancirano pohađanje zbog toga što jedan ili oba roditelja nemaju prebivalište u gradu Vukovaru, što je, kako tvrdi, pogrešno tumačenje pravilnika. Ekonomska cena je, svi znamo kakva i u kakvoj su situaciji naši roditelji. Prigovor o konkretnom slučaju odbijen je, znači zahtjev za upis, koliko ja imam informaciju. Grad tumači na svoj način, pravilnik očito onako kako nije navedeno i kako ne treba da se tumači, i to ima štetu na našu zajednicu. Tu je sad stvar tumačenja pravilnika, kako ste rekli, da li roditelji moraju imati prebivalište na području grada Vukovara ili ne moraju. I ja bi to stvarno i prepustio mjerodavnima, odnosno pravnicima, neka iščitaju pravilnike i neka donesu pravi sud o tome. Naravno da to treba u ovom slučaju, u slučaju ovih 20 roditelja, napraviti što prije. Potom se povela rasprava o gospodarstvu i zapošljavanju u Vukovaru. Iako sve raduje brojka od 300 novozaposlenih u proizvodnim djelatnostima u posljednjih godinu dana, loše su vijesti stalna otpuštanja u Borovu. S 1200 zaposlenika tvrtka je spala na tek nešto više od 600. Mogu samo se nadati, apelirati kao većina naših građana da će dočekati svjetlije dane te tvrtke. Nadam se da će se uskoro promijeniti situacija i da ćemo konačno i ja osobno, ali i grad Vukovar imati veći upliv na događanja unutar same tvrtke Borovo, kako bi ipak mogli nešto i napraviti, a ne na ovaj način da nam, ipak moram to reći, da nam ljudi sa strane mešetare. Iz Vukovarske gospodarske zone konačno dobre vijesti. Prije nekoliko dana jedan je vukovarski obrtnik na zonu proširio proizvodnju plastičnih masa, a po svemu sudeći uskoro će dobiti nove susjede. Već izdana građevinska dozvola za tvrtku koja će proizvoditi električnu energiju od drvne biomase, gdje će biti naravno novih zapošljavanja. Sad su trenutno na ishođenju ostalih dozvola, budući da je to strogo kontrolirana djelatnost, a ono što je još određeno je da je prodani vatrogasni dom, još uvijek nije potpisan predugovor, znači, tako da to ćemo onda u nekoj narednoj fazi. Na dnevnom redu 14. sjednice, osim izvješća o radu gradskih poduzeća, našla se i točka o usvajanju polugodišnjeg proračuna za razdoblje od 1. siječnja do 30. lipnja 2015. godine. Iz redova oporbe stigle su kritike na skromno izvršenje proračuna u prvih 6 mjeseci, no on je u konačnici usvojen. Protiv su bili vijećnici SDP-a i HNS-a, dok su vijećnici SDSS-a i SNS-a ostali suzdržani.
Na Osječkom pravnom fakultetu održano je svečano otvorenje projekta pod nazivom Jurisprudencija, unapređenje kvalitete obrazovanja na pravnim fakultetima Osječkog, Riječkog i Splitskog sveučilišta. Vrijednost projekta sufinanciranog iz EU fondova je 1,2 milijuna kuna, trajat će 15 mjeseci. Projekt Jurisprudencija, unapređenje kvalitete obrazovanja na pravnim fakultetima Osječkog, Riječkog i Splitskog sveučilišta sufinancira Europska unija iz Europskog socijalnog fonda operativnog programa Razvoj ljudskih potencijala 2007-2013. Projekt pod nazivom Jurisprudencija, unapređenje kvalitete obrazovanja na pravnim fakultetima Osječkog, Riječkog i Splitskog sveučilišta financira Europska unija i to u 95% bespovratnih sredstava iz Europskog socijalnog fonda. Naš projekt traje 15 mjeseci i ukupno vrijednosti približno 1,2 milijuna kuna. Zapravo Pravni fakultet Osijek kao nositelj projekta zajedno sa Pravnim fakultetom Sveučilišta u Rijeci i Sveučilišta u Splitu uz podršku Instituta za razvoj obrazovanja želi unaprijediti kvalitetu obrazovanja i rada na pravnim fakultetima. Svrha je projekta izrada standarda kvalifikacija za integrirani preddiplomski i diplomski sveučilišni studij i za stručni upravni studij, izrada djelomičnih standarda zanimanja te unapređenje studijskih programa na fakultetima. Važnost projekta je u uključivanju ciljnih skupina i relevantnih dionika u sve naše aktivnosti. Jer upravo ta neujednačena razina kvalitete studijskih programa na pravnim fakultetima i njihovo prihvaćanje od strane tržišta rada čini uključenost ciljnih skupina i relevantnih dionika izrazito značajne u sve naše aktivnosti. Naše ciljane grupe na prvom mjestu su poslodavci, potom bivši studenti i trenutni studenti. Poslodavci iz razloga da nam kažu što to nedostaje našim pravnicima, a kako bi kvalitetno obavljali svoje radne zadatke. Provedbom projekta, a to znači poboljšanjem kvalitete obrazovnog sustava, neće profitirati samo Pravni fakultet, već cijelo Osječko sveučilište. Što se tiče pravničke profesije, ovo je iznimno važno. Usudio bih se čak reći da će pridonijeti destigmatizaciji pravničke profesije koja se u Hrvatskoj događa već dulje vrijeme. Pravnici se često drže odgovornima za pravni kaos, pod navodnicima, nered, nekvalitetne propise i tomu slično, a ovo je zapravo prvi preduvjet da budemo svjesni toga kako želimo obrazovati pravnike i što želimo da oni znaju u trenutku kada ulaze na tržište rada. Pravni fakultet već treća sastavnica Osječkog sveučilišta Josipa Jurija Strossmayera, koja je uskočila u EU fond za razvoj ljudskih potencijala. Osječko sveučilište je ponosno kako na ovaj projekt, tako na druga dva projekta iz istih financijskih izvora. Naime, imamo još jedan takav projekt na Poljoprivrednom fakultetu koji se tiče reforme ishoda učenja i podizanja kvalitete nastave i imamo jedan takav na Građevinskom fakultetu kada je riječ o obrazovanju građevinskih inženjera u Hrvatskoj. U provedbu projekta su između ostalog od početka uključeni i predstavnici Hrvatske udruge poslodavaca te Zavoda za zapošljavanje. Generalni konzulat Mađarske i ove godine organizira Mađarski tjedan u Osijeku kako bi promovirali mađarsku kulturu i sport i dodatno povezali potencijalne partnere s hrvatske i mađarske strane. Prvenstveno se to odnosi na gospodarstvo, ali prvi korak napravila su sveučilišta Osječko i Pečuško koja će kroz zajedničke projekte pokušati privući sredstva iz EU fondova. Program će se odvijati od 12. do 20. rujna, a posebno mjesto svakako zauzima Dan Mađara. Ohrabreni prošlogodišnjim dobrim povratnim informacijama u Generalnom konzulatu Mađarske odlučili su manifestaciju organizirati i ove godine. Igazából két fő cél van. Az egyik az, hogy bemutassuk a magyar kultúra, a magyar művészet, a magyar tudomány, a magyar gazdaság. Ovdje bih naglasio dva važna cilja. Prvenstveno da pokažemo mađarsku kulturu, umjetnost i sportske mogućnosti. Drugi isto tako važan cilj je spojiti partnere sa hrvatske i mađarske strane koji djeluju na istim područjima. Ovdje bih posebno naglasio suradnju Osječkog i Pečuškog medicinskog fakulteta koja bi trebala rezultirati privlačenjem sredstava iz Europske unije. Program je više nego bogat, bilo da je riječ o izložbama i primjerice gala večeri ili s druge strane dodjeli stipendija za dvoje mađarskih učenika koji se školuju u Hrvatskoj, postavljanju kamena temeljca za školsku dvoranu u Lugu do sportskih natjecanja. Konzul De Blasio kaže program je najjednostavnije podijeliti u tri dijela. Az egyik csoportban saját szervezése a főkonzulátus által szervezett programok vannak. U prvu grupu mogli bismo staviti manifestacije koje organizira sam generalni konzulat, druga grupa sadržaja je ona koja povezuje mađarske i hrvatske partnere s posebnim naglaskom na gospodarstvo, a treća su programe koje organiziraju udruge koje djeluju samostalno, ali smo ih uvrstili u manifestaciju kako bi bila što bolja i kvalitetnija.
Upravo u tom dijelu posebno se ističe Mađarsko kulturno-umjetničko društvo NEPKR i njihov Dan Mađara u Osijeku. Ja uvijek sam u velikom iščekivanju jer ne jedan put nego više puta se čujem sa mojim, odnosno sa kulturnim društvima tu u Baranji i u Slavoniji i svakoga pitam šta pečete, šta kuhate, šta će biti fino, šta očekujemo, tako da ja vjerujem da će naši Osjećani biti zadovoljni jer stvarno će biti lijepih stvari sigurno za ukusno sve ono što budemo nudili. Na 20 štandova bit će predstavljena mađarska gastroenološka ponuda od paprikaša i fiš paprikaša preko kolača do baranjskih vina. Sve to bit će popraćeno nastupima KUD-ova iz čitave Slavonije i Baranje, ali i mađarskih gradova prijatelja. Malo obratite pažnju na naše ove ulične plesače. Izuzetno je lijepo. Ja sam prošle godine, mi tu napravimo jedan krug, odemo tu kod kazališta i vraćamo se Dravskom obalom. I jedan stari gospodin nas je pratio i on je rekao tako nešto lijepo, nikad vidio nisam. Defile je najavljen za subotu od 16 sati, a onda se program nastavlja na Središnjem trgu. Mađarski tjedan potraje sve do 20. rujna, a detaljan program možete pronaći na web stranici Generalnog konzulata. Prema nekim izvorima, Batac spada u najstarije povrće na čovjekovom jelovniku kojim su se hranili ljudi prije čak 10.000 godina. U Hrvatskoj je popularnost stekao tek zadnjih 10 godina, iako ga se obično vadi krajem rujna ili početkom listopada. Prije prvog mraza, velika količina sunca ove godine ubrzala njegov rast, pa je i premijera na Zelenom četvrtku malo uranila. Batat, povrtnica koja je domovina Srednja i Južna Amerika, stigao je u Europu zahvaljujući Kolumbu. No podataka o uzgoju na europskome tlu iz toga razdoblja nema. Iako je prisutan stoljećima, u Hrvatskoj popularnost stekao tek posljednjih 10 godina. Batatu valja znati da je pripada iz porodice Slakova, jel, to je ukrasno povrće, da potiče iz Perua, jel, za početak. Ima ih, dolazi u raznim bojama, jel, kod nas je najzastupljeniji ovaj naranđasti, ali polako dolaze i ostale boje, jel, ljubičasti, naranđasti, bijeli i rozi, izvana, jel, a iznutra još postoje razne nijanse. Danas se najviše proizvodi u Kini, no zbog njegovih svojstava sve je zastupljeniji u slavonskim povrtnjacima. Naime, sadrži malo bjelančevina, vrlo malo masti, vrlo kvalitetne ugljikohidrate s približno 30% škroba i 10% šećera. Sadrži i značajne količine vitamina C i E, ali i minerale poput kalija, kalcija, fosfora, magnezija i željeza. Ima visoke energetske vrijednosti i vrlo pogodno za sportaše i za dijabetičare, snižava šećer u krvi, jel? Iako je batat povrtnica, te se od njega najčešće pripremaju juhe, pireji, umaci ili variva, može ga se koristiti i za pripremu slastica. Ide vrlo dobro u kombinaciji s bananama, kokosom, grožice, sve što može tako ići. Poslužen je zainteresiranim posjetiteljima kao slatki i slani kolač. Batat obično sazrijeva i vadi se prije prvoga mraza, krajem rujna ili početkom listopada, no velik broj sunčanih sati ove godine pogodovao je njegovu bržem rastu, pa je tako i njegova premijera na Zelenom četvrtku uranila. I prije sporta jedna obavijest. Osječki centar za mirne nasilje ljudska prava i građanska inicijativa Dear Refugees organiziraju prikupljanje humanitarne pomoći za sirijske izbjeglice u Srbiji. Pomoć će se prikupljati u trgovačkom centru Porta Nova svaki dan od 12 do 21 sat i to od 11. do 18. rujna. Građani se pozivaju da doniraju higijenske potrepštine, vodu, suhu hranu, odjeću za djecu, nosiljke za bebe, kabanice i slično. Po završetku akcije prikupljene stvari će u Srbiju odvesti i izbjeglicama uručiti tvrtka Ricardo. Osijek je koljevka mnogih sportova na hrvatskim i mnogo širim prostorima, pa je tako i prvo organizirano gimnastičko društvo u našem gradu osnovano prije 150 godina. Svečana proslava tog velikog jubileja, stoljeća i pol organizirane gimnastike u Osijeku i Hrvatskoj, održat će se večeras u Atriju muzeja Slavonije u Osječkoj tvrđi u organizaciji gimnastičkog društva Osijek Žito. Svečanosti kluba, osnovanog 1865. prisustvovat će brojne generacije članova i dužnosnika iz osječkog gimnastičkog okruženja, kao i mnogi uglednici iz nacionalnih sportskih udruženja. Ovom prigodom bit će predstavljen film i knjiga o 150. godišnjici gimnastike u Osijeku i Hrvatskoj.
Još o vremenu, sutra prijepodne nas očekuje vrijeme slično današnjem. U unutrašnjosti će prevladavati prijepodne pretežno oblačno, mjestimice sa slabom kišom. Od sredine dana postupno razvedravanje najprije u zapadnim krajevima, a do kraja dana i u istočnima. Vjetar većinom slab sjeverozapadnjak. Najniža temperatura ujutro od 8 do 14. Tijekom dana će se popeti do maksimalnih 20 stupnjeva Celzijevih. Pratili ste Dnevnik od ekipe informativnog programa. Srdačan pozdrav. Doviđenja.